Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu Alex Comedy Set Comedy Podcasta. Ja sam Alex Uračarić, dobrodošli u 21. epizodu. Prošli put sam pričao kako mi je to bilo imati 20 epizoda, već 21. Sve je bolje i bolje, hvala vam. A sorry svima koji su jučer mi poslali poruku zašto nije bio Instagram live. Zaboravio sam da imam Čakovec nastup koji je počinjao u 8 pa nisam mogao imati live i obično live snimam ovdje tako da nisam mogao odraditi bilo gdje. A zaboravio sam to javiti na Instagram ali vjerujem da ovi koji prate su vidjeli da imam nastup a zato se neće dogojiti. Nastup je bio odličan i ovaj vikend je stvarno super počeo. Htio bi vas pozvati da 19.12. imam treći puta doslovce, nakon što je ovaj tu 8.11. koji je za tjedan i nešto a, rasprodan i on je prošli bio rasprodan tekst na tome. 20% ulaznica je već prodano za ovaj 19.12. iako je već mjeseci pol udaljen i više od mjeseci pol. Hvala ekipi koja je već kupila karte, hvala što vjerujete i vidimo se tada. Vi koji niste požurite jer vjerujem da će također biti rasprodati jer svaki dan idu ulaznice u prodaju nisam sad gledao preko vikenda koliko je petak sam uh, imao nastup u splitu rijetko ode u split bio sam u tunelu hvala Damiri bašić koja nas poziva tamo i organizira te nastupe uh, u sklopu tog studentskog kompleksa u kafiću tinel svi koji su bili hvala uh, pogotovo hvala ekipi koja uh, me gledala preko YouTube'a. I tada su me prvi put gledali live. Jer sam pitao da mi pljesnu jednom svi koji su me gledali preko youtube i sad me prvi put gledaju live i pljesnulo je skoro polovica ljudi. I to mi je jako drago i hvala vam na tome i to mi je dodatni potisaj da stavim još ovdje materijal na YouTube, bilo ovaj podcast, bilo vlog, bilo slimke, snimke nastupa. Tako da stvarno hvala na tome i u Splitu je bilo stvarno odličan nastup, uh, bilo je dogovorno sad tremano, radio, sat vremena, mi da sam odradio sati 20 i više, tako da ono, to znači da je samo bila odlična atmosfera i osim toga meni je bilo super uh, doći u Split, uvijek mi je to drago, malo se sljedeći dan uh, prošetati malo kod vas, jako lijep grad i uživao sam baš, hvala na tome, hvala što ste me zvali. I onda jučer, u nedlju na večer, smo imali nastup u CZK, u Čakovcu, to je uvijek fantastično. Čakovec, vi ste legendarna već publika, svaki put pa kad odemo tamo, uh, raspravljate cijelu dvoranu, dvorana ima 550 mjesta, tako da stvarno wow. Znamo da ste i jučer kupovali karte, zadnje koje su ostale, hvala vam na tome, fantastičan nastup. Biće danas slike objavljene na Lineup Facebook pageu, tako da pogledajte slike, imali smo jučer službenog fotografa, pogledajte slike na peđu, bit još neke na Instagramu, ali na peđu će biti cijela galerija. Još jedan počet, jučer za live, ali eto, zaboravio sam, <laughs> pa sam snimio i story, svi koji ste pogledali jo, vidjeli ste i to. Ja sam malo, evo da krenemo sad u temu podcasta, ja sam ovaj vikend uh, mi se je krstala nečakinja i bio sam prošle godine na krštenju i meni ti svećnici su sve manje i manje jasni. Nekako ne znam da li pokušavaju biti više cool ili neku novu spiku ili šta se događa trenutno sa tim svećnicima jer svaki kad ja završim u crkvi, ja ne idem u crkvu, no to nije ni bitno, Bitno je kad završim nekim vinčanjima i tako. I sjećam se, unazad, više godina, kad mi se brat ženio, svečnik ono, baš ima neku propovedu i je onako, hm, znaš, a, malo, malo se zamisliš da li on spram materijal, da li on komičari komičar i materijal, i onda testira materijal tako po vinčanjima i to, i kao di prolazi pa ima best of za ove full popularne vinčanja kad full snimaju i tako. Sjećam se da on pričao, sad znaš, moj brat, njegova žena, stoji tamo, uzeći se za cijeli život, to neko obećanje, bla, bla sve to ide u tu spiku. On priča, ja se sjećam, ja ne mogu sjetiti točno stvari. Juče kad je bilo to krišenje, smo se cijela familija se prisjetila toga, kako on priča kao, kao, pa znate, kao vjernost je jako bitna i sve je to bitno, ali kad imaš lijepu ženu, znaš, to je ko Ferrari. To je stvarno grijeh držati u kući, tako da moraš voziti taj Ferrari. I nama je bilo onako, i on upravo dao kompliment uh, žene brata da je lijepa, ili šta on priča, ili kao, trebaš izlazit van, znači ono, svi smo se pogubili, svi smo poslije pokušavali analizirati šta je on htio sa tom usporedom. Nama je mogao reći kao ono, jako je mogu lijepo reći to, vi ste kao jako lijepi par, Drago mi je da ste ovdje i sad ću reći neku lijepu, uh, lijepi citat od ljubavi ili nešto tako. Ne, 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 Ferrari krenu krenuo to su Ferrari, je mi ojme. I meni je to kao, znaš, ti kao svećenik, da li bi trebao pričati o Ferrari, o tim nekim materialnim stvarima, nekako ne ide mi to. Ali ajde, kao, i kao, i to je baš bilo prije par godina, još smo sjetili toga, sjetili smo se zato jer je jučer svećenik, Baš <laughs> za brio, znači, bilo ovako, znači, krene propoved, bla bla, i se ispred nas tijelo tri reda klinaca, a, moj brat, njegova žena, a, čekuje na to kakštenje koje je u toku mise, i bla, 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 i on ovaj tu počne govoriti, I ima onu propoved, dođe do one dijela propovedi, znači, nije imalo veze sa krištenjem ovaj put, i on krene u tu propoved i kaže kao, pa znate, ljudi, moramo kao živjeti u skalu sa mogućnostima, vjerujte u sebe, i ja gledam, jebeno, Znači svaka čast, stvarno treba tako, sviđa mi se kako si krenuo, naš znači, ono, mi Hrvati stvarno jesmo ono, uh, kupuju su iPhone-i na kredit, ide se na skijanje na kredit i sve tako, naš ono, šta će ljudi reći, šta će ljudi reći, to me tako žicira što, i to sam pričao hejterima, kako hejteri ubiju sve, svi osuđuju bilo koga, uh, sve je puno, srada, svi osuđuju, svi osuđuju i hejtaju i to mi tako ona a svi ona isti su još gori, znači ti koji te osuđuju, vjerujem, još su gori, samo osuđuju tebe da se mogu bolje osjećati u vezi sebe i ali počnem tako pričati ja kao, tako treba znači, ono, probudi malo ljude da se spuste na zemlju, pogotovo ta vjera ono, materijalno sa strane i on krene dan put u pare u parama pričati i krene kao Ao, pa da, pa znate a, pa ono dugovanje novaca je najveći grijeh. Ja si mislim kao, jesi ti pročito deset zapovjedi? Nekako nisam vidio tamo ne dugoj pare. Vidio sam ne ubi. Vidio sam ne ubi i krene u to i kao dugovanje para nije dobro, znate. Ali ne samo da dugovanje para nije dobro, nego kamatari su još gori. Kamatarenje je smrtni grijeh. I počni pričati o tom kamataru jedno dve minute, i mi svi, znači sjedli, ono kaj mene je bila cura, još prijatelji, uh, familija također, i mi svi si mislimo, nešto, ovo zvuči kao da je on posudio od nekog pare, taj kamatar je sad u pozadini crkve, i ovaj frar pokušava njega nagovoriti da ga je ne prebije. Znači svećnik pokušava nagovorit kamatara da ga ne prebije, a dugo je mu pare i kao... Znate, kamatari, to je smrtni grijeh, nemojte to raditi, ovaj kamatar vade iza kao, aha, smrtni grijeh je. A dobro, onda svećeniku neću polomiti noge. Ja si mislim, znači, ono, i onda skuži šta je rekao, i ja, počne pričati tako o dugovanju novaca, posuđivanju novaca, bla, bla, i svima naravno kliknu glava pa banke, friend, da krediti, znači, ono, ljudi žive na kreditima, ono, toliko ljudi žive na kreditima, i tip skuži šta je rekao, kaže, ali dobro, nemojmo to zamijeniti sa bankama, ja si mislim, znaš šta, kad već ideš tako pričat, ono, reci nešto i o bankama. Banke su, našano. ono, nije baš da su banke poštene. Nije, ono, mislim, poštene su, ali ta sitna slova, svi smo poziti s time da moraš počitati i ovo, i ono, i pogotovo te kamate, ono, kad kupiš nešto a, na, ovaj, sa kamatama i to, više manje duplo platiš to, tako da... Ja, gledam, frende, znaš, ono, zaplav se u te riječi i sve, i mi kao, ok, i još je bilo par stvari, ja baš ono, oduševio sam tim jučer bio, još je bilo par stvari, znači te redovi djece ispred mene, i bila je njihova vjera ja se mislim kao naša vjera vjera, bla, bla, to je neka totalna aždaja, nabrijana, luda, znači u jednom periodu je bilo kao ono, Klincu trebali sklopiti ruke. Ja ne znam u kom tom periodu kao trebali ruke drži sklopljenje, ja se toga ne sjećam, možda sam zavaraju, nije bitno. Ona je skoro svako klinca trknula da lijepo drži sklopljenje ruke ispred sebe. I ono što je bilo, znači bio jedan klinac, i bio je bi totalno smiješan, neki mali klinac, ima ogromnu jaknu, ima ogromnu jaknu, i tako je da ona nabilda na ta jakna da je može sklopiti ruke, jer je klinac totalni mali je. I mali se trudi znači mali se trudio jedno sedam minuta sklopiti te ruke i baš bio ono paranoja. Frende, ako ja ne sklopim ove ruke, to je pakao. Pakao je, ima onih 10 božjih zapovijedi i onih 11. božja zapovijed je uh, sklopi ruke. Drži sklopljene ruke na ovom dijelu mise. I meni je bilo da nemoj tim klincima tako ono, nabijati tu paranoju, da budu nabrljeni sve to. Opusti, nek se opusti, nek budu dobri neko ono nauči ih stvarima, nek pomažu drugima, a ne sklopljene ruke toko mise. Da, to je taj grijeh. I ona je bila toliko nabrijana. Znači, ja bih ono, više ih opomenuo kao slušajte, budite tiho. Iako to su djece, znači, naravno će pričati, da će imati neke komentare. I ono, znaš, ono, ali i sad zadnji dio koji me najviše oduševio je, i sad jedan svećnik je bio. I ono, pred krajem mise, ja vidim da jedan put izlazi drugi svećnik. Iz one sakristije tamo dolazi ovome sleđa i ja kao, frende, znaš ono, ako si zaspo, potrudi se malo, znaš, ako si zaspo, stvarno se potrudi malo ono, kao malo po malo se približava to oltaru ili sjedi tu pozdini, ne, ne, frak, dođe, šeta se do oltara, ono smo svi skužili, ono, došlo na ono, dijeljenje hostije i on kao će pomoć, frak, će pomoć da podijeli to što brže da to odrade, I ja gledam, znaš, ako ono, si svećenik, i to ti je posao, ti si svećenik, Frende, odradi tu cijelu misu. Budi tamo ono, izmijenjujte se, pola ovaj, pola ti, napravite nešto, a ne kao, je našta, ja ću spavati do 10 i on će nije oko 10.45, doći to podijeliti s tom, pa onda idem još ubiti oko nakon toga. Ne, frende, znači ono, baš totalni disrespekt. Totalni disrespekt je napravio, i onda naravno dođe onaj dio gdje moraš dati pare. Ja moram priznati, ja se sjećam, kad sam bio klient zbio jedan cigić, koji je išao s u crkvu, i nije smio ići u crkvu, ali išao s nama u, u crkvu i kao ono, Ful se trudio i sve je bio dobar i bla bla i onda je dan put ima i mi smo, ne znači ono, ja, nije to danas smiješno? Meni je to danas tako smiješno, jer fraj smo obocivali one pare, tipa je rekao aj me zamisli da neko uzme magnet i onda uzme sve pare. I mi smo mislili, znaš ono, šta stvarno, što stvarno, nije ovo fontana, frende, nije ovo fontana da pokupiš fontanu sa tim magnetima ili kako već, ali mislim, mislim, ok, kao, znači, ono, tip je došao ovdje, ono, ko banku, ono. ako dođeš u banku, tjedan dana prije da vidiš kako se, ono, security miče i onda dobratiš za tjedan dana, kao, ej, pljačka! Tako dakle, da, frajer je imao super ideju sa magnetom i onim darivanjem para u toku mise. I evo ga ljudi, to je to. iako jučer nisam imao Instagram live, ima jedno pitanje koje nikad nisam objavio, to sam shvatio da mi sad ostalo. Dakle, da poslušamo to jedno pitanje od Instagrama Live sada. A, pita, Panda pita gdje si kupio one žuto crvene cipele. A, nisu žuto crvene, to je jedan žuti par, jedan crveni par. Htio sam kupiti, ima sam žute cipele, ima sam žute, to su Converse starke, ima sam ih i htio sam kupiti ljubičaste, mi to je kombinacija jako cool. A ljubičasto oči to je ženska boja, toliko o diskriminaciji muškaraca. Ljubičasto je ženska boja očito, i onda nisam mogao. I onda sam kupio crvene, to nisam ja kupila mi cura, moram prizati crvene, tako da ih mogu kombinirati jer je znala da mogu kombinirati. I... Očito crvena nije ženska boja, ali ljubičasta je. Ljubičasta je ženska boja, zato ima samo ženskih brojeva. A dok crvena nije. Crvena apsolutno nije ženska boja i on to može. Tako da, eto, to je... I evo ga, to je to, to je evo pitanje mojim tenisama što me ljudi stalno pitaju, jučer sam imao također različite tenisice pa se sjetio da to nikad nisam objavio. I hvala još jednom ljudi što pratite ovaj podcast, nadam se da doživite. pozdrav svima koji tek dolaze sad na ovaj podcast, poslušajte sve ostale. Ne zaboravite 19.12. kakti su već u prodaji, moj novi šlov doslovce, dolazimo sve gradove, a, trenutno dogovaram a, rijeku Josijek, to su vjerojatno prvi gradovi u koje dolazim. Javite mi se u komentare koje još gradove da dođem, a, gdje se nalazite, pa ću pokušati organizirati. Ima već gradova koji su na popisu, pa će se vjerojatno i poklopiti. Tako da hvala još jednom ljudi, meni je o, još uvijek ovo 21 a, podcast a, za redom. Svaki ponedjeljak sam sebe oduševljavam iz tog razloga što ste vi ovdje, ne mogu vjerovati da vas je toliko da slušate. Uh, hvala još jednom, uh, ljudi to je to, ćemo se sljedeći ponedjeljak, uživajte i bok!